Sada ću vam pokazati jednu sliku i zanima me vaše iskreno mišljenje. Što vi mislite o ovome? Napišite dolje u komentar. Zaista mi je važno da li je ovo indikator, da li će cijena Bitcoinu uskoro eksplodirati. Svaki puta do sada, kad su se ovakve stvari događale, točno to se dogodilo. Odmah ću vam pokazati sliku. Napišite mi u komentar što mislite i naravno Važan podsjetnik, večeras u 9 sati imamo super live stream samo za članove kanala. Tako da, ako ste član kanala, ovoga imat ćete pristup, a sada idemo pokazati sliku. Svaki put do sada, kad smo imali ovakav scenarij, cijena Bitcoina je išla gore. Ispred nas je čart, ispred nas je plava linija, velike količine tetera se upravo printaju. Da li će i ovaj puta USDT završiti u Bitcoinu? Što vi mislite? Napišite mi u komentar i vidimo se večeras u 9.